Voditeljka Jovana Jeremić otkrila je za domaće medije da razgovarala je sa jednom vidovitom ženom koju opisuje kao Baba Vangu 21. vijeka i da je ona prorekla život u Hollywoodu, veliko bogatstvo i svjetsku slavu. Proročica je vidjela da će biti jedina Srpkinja koja je uspjela u Hollywoodu i da će biti bogatija od Sandre Maljinčenko. Rekla mi je da će imati privatni avion, jahtu jer ću se dobro udati. Istina je da sam uvijek bila privlačna jakim muškarcima, jer sam jaka žena, imam svoje pare i nisam sponzoruša. Komplikovana sam, nije me lako osvojiti, mislim da sam i zbog toga posebno privlačna, rekla je Jovana Jeremić. Ako je vjerovati riječima proročice, Jovana Jeremić nema razloga za brigu, jer je tek čekaju velike pobjede na poslovnom i privatnom planu. U skoroj budućnosti smiješio se udaja za biznismena. Vidovita žena mi je rekla da će mi drugi muž biti veoma moćan čovjek, biznismen. Imaće veze sa sportom. Spominjala mi je da će nositi uniformu u onom najširem smislu i da ću mu roditi sina. Rekla mi je da će biti i ostati broj jedan u svom poslu, rekla je Jovana za domaće medije. Voditeljka jutarnjeg programa na televiziji Pink ističe kako u budućnosti planira da se posveti ozbiljnim političkim temama. Zato i vjeruje vidovnjakinji koja je prorekla da će imati prilike da razgovara sa najvećim državnicima svijeta. Ne planiram da radim jutarnji program nakon 40. Proročica vidjela je da ću u zrelim godinama ugostiti najveće svjetske državnike u svojim emisijama. Verujem da će se sve to obistiniti, kaže Jovana. Voditeljka otkriva da to nije prvi put da joj proriču veliki uspjeh. Jovanina majka naime razgovarala je sa proročicom još dok je ona bila beba, a mnoge njene riječi već su se obistinile. Od trenutka rođenja sam predodređena za veliku sudbinu. Kada sam se rodila, jedna žena je mojoj majci rekla da na nebu je pisalo riječ, a kasnije ispostavilo se da će biti umjetnica riječi. Godinama sam pobeđivala na takmičenjima iz besedništva, a jezik je veoma brzo učin, španski govorim kao maternji. Ta žena je mojoj majci rekla da će biti poznata širom regiona kao Lepa Brena, da ću se udavati dva puta i da će me prvi suprug naučiti da se kroz život sama borim. Sve je tako bilo do sad, završava voditeljka. Jovana Jeremić kaže da je laska što je koleginice imitiraju. Nazivali su me poša srpskog novinarstva, sve koleginice me imitiraju. Pre neki dan me pozvala mama i rekla mi da su sada voditeljke RTS-a počele da ulaze u studio kao ja. Nije stvar u tome da budete kao neko, već sve je u energiji, rekla Jovana. Jovana Jeremić u svoje uspjehe pored obrazovanja karijere Le ubraja svoj prvi brak, tačnije odnos sa svojim prvim mužem. Moj najveći uspjeh je naš odnos nakon našeg skladnog braka gdje sam dokazala da nije svaki razvod poraz. Moj razvod je bio moja najveća pobjeda. Nije svaki razveden brak propali brak. Propadaju ljudi u pogrešnim odnosima kada su sami u dvoje. To je promašen život, a uspješno razveden brak je najveća pobjeda i uspjeh,